Dobar dan, ja sam Ivica Banović, prometni inženjer. Vjerojatno bi neki rekli krivac za ove sve gužve u gradu, ali eto, ja se uvijek nastojim izvući da ja nisam onaj koji je gradi, nego onaj koji samo pokušava projektirati. Cijeli svoj životni vijek bavim se prometnim planiranjem i projektiranjem prometnica. I to je nekako vokacija koje se držim profesionalno, a i privatno. Bavim se privatno i poslovno prometom i prometnom planiranjem, pa mi je recimo jedan od hobija skupljanje prometnih studija koje su napravljene za područje grada i okolice. Vjerojatno imam jednu od najdetaljnijih zbirki projekata koja obuhvaća od vremena 68. kad je rađen prvi master plan za Dubrovnik, pa evo do ovih zadnjih koje su rađene prošle godine, gdje vidimo nekakav razvoj prometne misli na ovom prostoru. Nažalost, imamo jako puno papira, jako malo realiziranih projekata. Kad bi se gledali zadnje stvari koje su realizirane, ako ne računamo ovu Ilinu Glavicu, koja je inače krenula 82. kad sam ja bio na fakultetu, znači, to je bilo posao koji je trajao 30 godina, onako, to su ko 100-godišnji ratovi u Europi. Pa, ne računajući taj zahvat, prije toga prvi je bio, odnosno zadnji, onaj spoj sa strane Splita sa Ilne Glavice prema gradu. Prije toga most preko rijeke Dubrovačke. Ne znam, 89. kad je uređena križanje Dom zdravlja, Splitski put, viadukt i tako. Vidimo da su to nekakvi vremenski intervali koji se onako mjere u dekadama. Znači, obično nam treba napravimo nešto, pa onda 10 godina valjda hvatamo dah ili što li onaj. Mora biti da nismo dobri u tom segmentu, jer vidim da nam kuće rastu jako brzo, da se prostor popunjava, a imamo onaj princip kao da imate bildera koji nema razvijen krvožilni sustav, nego samo nabija mišiće. On će sigurno u jednom trenutku past u nesvijest. Jer jednostavno ta krv ne može doći do njega. To je, u svakom gradu je prometna mreža krvožilni sustav. Ona je ona koja grad održava u životu. A mi, nažalost, nekako kaskamo, razvijamo sve ove druge. Em smo lijepi, em smo veliki, em smo jaki, ali fali nam malo energije jer ne dolazi do nas, odnosno do svih onih dijelova gdje bi trebalo doći, ne dolazi nam krv, odnosno promet, onaj koji grad opskrbljuje. Jedan put se odlučimo. Kad bi složili sve te priče, znači od 68. do danas, vidjeli bi da su to stalno ista promišljanja. Mi stalno recikliramo misli. Dolazimo do toga da jedan koridor ispitujemo 100.000 puta, jest da je uvijek bolje dva puta mjeriti, a jedan put rezati. Ali ne može se mjeriti ni 100 puta, a ni jedan put ne izrezati. Jer onda cijela ta priča prelazi u nekakvu domenu bajke. Svi govore o njoj, a nigdje je nema. Sad dolazimo recimo u situaciju, evo Dubrovnik je grad od 40.000 stanovnika koji kad dođe ljeto ima prometno opterećenje kao da ima 200.000 stanovnika. A mi normalno ne možemo napraviti grad da funkcionira za 200.000 stanovnika jer nam se ne isplati. Niko to ne može. Prvo što je to izgrađena gradska cjelina gdje su prometni koridori ovakve kakvi jesu, svaki zahvat bi zahtijevao rušenje. A moje iskustvo kaže, ako se pojavi potreba za rušenje jednog objekta, pa to je bio i najneugledniji, usporava cijelu priču, u nekim situacijama je čak potpuno onemogućava. Sad smo znači došli na još jedan stroži princip. I u tom strožem principu mi bi trebali riješiti ono što Dubrovnik nije riješio u zadnjih 40-50 godina. Imamo prometnu studiju iz 75. koja je rađena u trenutku kad je Babin Kuk građen, gdje je Međunarodna banka koja je davala novce za gradnju Babina Kuka uvjetovala izradu prometne studije jer su htjeli provjeriti kakav je prometni sustav i da li se može na Babinom Kuku smjestiti 5000 ležajeva, da li ti turisti uopće mogu doći do tog hotela. I tad je napravljena, po mom osobnom mišljenju, jedna od najboljih prometnih studija koje su rađene na području bivše države, odnosno što bi sad rekli regiona, jeli?
gdje je stvarno jedna ekipa iz Švicarske, Švedske i ondašnje države napravila prometno rješenje koje je, da je realizirano, Dubrovnik bi bio u ovom trenutku bio, ne bi znao što su prometni problemi. Mi smo, nažalost, dovedeni do toga da je 75. napravljena prometna studija, da je u isto vrijeme sagrađen Babin Kuk, da su u međuvremenu sagrađeni mnogi drugi hoteli, povećani, broj stambenih objekata je narastao na ne znam koliko, a nećemo uopće govoriti da je u trenutku kad je bila rađena prometna studija u gradu bilo otprilike jedno 5 do 6 tisuća vozila, da i sad ima negdje oko 24-25 tisuća i ostali smo na istoj prometnoj mreži koju smo imali te 75. Kad bi Dubrovnik dobio brzu cestu, onda bi autocesta mogla ići područjem Popovog polja. Ali ako idemo samo na jednu prometnicu, a mi vidimo da je kod nas je teško realizirati jedan najobičniju ulicu u okviru grada, a nećemo će govoriti o autocesti, jeli? Nažalost, imamo situaciju da kako autocesta ide više prema jugu, sve se više i više usporava njezina izgradnja. Jeli? Ono, kao da je, što je dalje od nekakvog centra, nekako je taj fluid ne dolazi do nas. Imamo problem... Pa, nažalost, sve. Ovo sad ulazak Hrvatske u Europsku uniju samo potencira neke stvari. Jeli? Imamo situaciju tu da, recimo, glavni ulaz što se tiče određenih proizvoda, pa recimo i provoz žive stoke, Dubrovnik jedinu točku koja ima kontrolu je recimo u Kanasovićima. Što znači da mi, ako bi htjeli uvesti živu stoku, a da ide po kopnu, trebali bi nekako doći u Crnu Goru, pa onda iz Crne Gore ući u Hrvatsku. Umjesto da dolazimo iz prirodnog smjera zapada, jel? Oba dva granična prelaza gdje se ulazi u Neum i izlazi iz Neuma nisu opremljena i nemaju tu infrastrukturu i dozvolu za provoz, recimo, takvih. Pa mi imamo situaciju da u Dubrovnik, ako treba doći neka živa stoka ili hrana ili ove stvari koji nemaju dozvolu za provoz preko ovih graničnih prelaza, oni dođu u Ploče, pa se ukrcaju na trajekt, pa pređu trajektom u Trpanj, pa onda iz Trpnja dolaze šleperima do Dubrovnika. Pa sad kaže prvi put da se dogodilo da je trpanjski trajekt, odnosno trajekt Ploče-Trpanj, povećao broj vožnji i to u van sezonskom periodu, jer se iskazala potreba jer je veliki broj kamiona koji moraju ići prema ovom. Onda recimo, gdje je tu kod nas još jedna specifičnost, preko našeg područja je kompletan promet koji ide prema Crnoj Gori, Kosovu, Albaniji. Mi smo došli do toga, to ljudi nisu svjesni toga. Ali evo, ja sam nedavno čuo informaciju od relevantnih izvora, čovjeka koji radi na graničnom prijelazu na Karasovićima, da je sredinom 7. mjeseca, ja mislim da je to bio 18.7. ove godine, broj vozila koji su prošli preko Karasovića je bio 19.000. 19.000 vozila je prošlo preko Karasovića u jednom danu. To je količina prometa koja je već debelo kritična za izradu brze ceste. Ono što je recimo ostalo stvarno kao neriješeno, ja mislim jedino u Hrvatskoj, to je ovo naše područje. Jug, kad mi gledamo našu županiju, naša županija je jedina županija koja nema ni jednog kilometra autoceste. Nema ni jednu izgrađenu obilaznicu. Situacija je u Dubrovniku takva da kad bi se pogledali samo podaci i mjerenja koje recimo Hrvatske ceste redovite vode, oni imaju svoju automatsku mjernu točku u Kuparima, tamo je količina prometa otprilike oko 17.500 vozila. Prosječno godišnje ljetni promet. Znači, to je razina prometa koja već zahtijeva izgradnju brze ceste. Dubrovnik, prvi korak koji bi, ja smatram, Hrvatska trebala napraviti prema njemu, je, čini mi se da to Dubrovnik zaslužuje i svojim položajem, znači izdvojenošću, odnosno na maticu, i važnošću kao jedan turističko središte, jedan brend kojim se Hrvatska hvali,
u masu situacija ljudi znaju za Dubrovnik, ne znaju za Hrvatsku, jer je Dubrovnik, kako bih rekao, destinacija koja privlači taj grad, zidine koje imamo, ono što su nam ostavili naši preci, je nešto što je atrakcija u svijetu i što svi hoće doći vidjeti. Naš je, kad se gleda način prilaska turista u Dubrovnik, otprilike između 60 i 70% turista koji dolaze, ne govoreći ne uvodeći u to kruzere, su oni koji dolaze avionom. Tih otprilike 30 do 40% dolaze osobnim vozilima. Imamo znači to područje Crne Gore, Kosova, Albanije koji su se orijentirali na našu magistralu. Magistrala je bila super u ono vrijeme kada je sagrađena, tamo 63. 64. 65. Ona je u to vrijeme bila hit. Bila je čudo. Ali je od tad prošlo 40 godina. A za ne bi bilo vrijeme da se napravi sad sljedeći korak, da se napravi barem brza cesta koja bi vezala Dubrovnik sa zračnom lukom, pa ujedno nakon zračne luke prošla do Karasovića. Pa riješila barem ovaj uži dio grada, tog opterećenja koje postoji, jer ja se uvijek vraćam na županijski prostorni plan, jer to je nešto u čemu sam sudjelovao u izradi i znam njegove detalje. U njemu je rečimo predviđeno već da će se raditi za Trsteno obilaznica, da će se raditi za Zaton obilaznica, da ide brza cesta ovog područja Dubrovnika koja bi u biti riješila pitanje tranzita koji prolazi kroz grad. Mi sad imamo to, da cijeli taj tranzit koji završi u Karasovićima prođe preko, kroz Trsteno, Zaton, mostom doktora Franja Tuđmana. Pa prođe onđer preko Nuncijate na onom radijusu od 50 gdje djeca pretrčavaju put da bi došli do škole, a nemaju ni pješačkog prelaza, ni pothodnika, ni nathodnika, ništa nemaju. Jeli? Pa onda cijelim tim potezom dalje kroz Župu Dubrovačku gdje doslovno prolaze ljudima ispod prozora, pa sve do recimo negdje otprilike Čili, pa je to ono krajnje ugroženo područje gdje ta cesta više nije cesta. Nije to državna cesta koja bi se smatrala brzom prometnicom. To je jednostavno jedna malo jača gradska cesta koja omogućava ljudima da dođu na posao i vrate se s posla. Sve što ide za Crnu Goru, Albaniju, Kosovo, sve prolazi ovdje. Što je tu unutra, to dragi Bog zna. Valjda neko kontrolira, ali imamo još jednu stvar koja je radi ovog principa granice, mi dijelom tog tranzita, onim dijelom koji ne može proći preko Neuma, opterećujemo i područje Pelješca. Jer ti kamioni se isto ukrcaju u Pločama na trajekt, pa pođu Trpan, pa cijelim Pelješcem, što je još gora situacija, voze da bi došli do magistrale, pa magistralom ovamo. Mislim, kad se pogledaju koje su to udaljenosti, Dubrovnik-Ston je otprilike jedno 60 km. Dubrovnik-Karasović je jedno 55, to je već 115. Pa kad pogledamo cijeli Pelješac po dužini, ajmo reći nećemo cijeli 30, 145 km, taj tranzit prolazi kroz područje naše, umjesto da se provede negdje na nekakav drugačiji način, da ga maknemo. Količina prometa je ona koja zahtijeva određeni nivo prometne usluge. Ako kažemo da imamo ovoliko vozila, a imamo ih, jer je to neko izbrojio, to nisu sad više priče, to su egzaktni podaci, onda trebamo prestati razgovarati o tome je li ta trasa ovdje ili ondje. Trasa je definirana u 50 metara. Treba krenuti u izradu projektne dokumentacije, studiju cijene okoliš i gradnju. Ja se nadam da će napokon naša draga Republika Hrvatska shvatiti gdje je Dubrovnik, što predstavlja i ako ga ostavimo na ovoj tankoj niti na kojoj visi, da će se jako lako dogoditi, da ćemo puknuti, da ćemo mi imati situaciju da neće niko moći doći do Dubrovnika ni otići iz Dubrovnika, a čini mi se da prema onom rezultatima koje imamo i onaj dio koji pridonosimo gospodarstvu Hrvatske, ne da ne bi trebali razmišljati, nego bi trebali poletiti da što prije naprave brzu cestu, jer će se to u konačnici vratiti državi.